Ko? Što? Kako? Kada? Zašto? Teme i dileme. Saznajte odgovore na vruća pitanja. Trenica. Dobran dan i dobrodošli u još jednu trenicu Petrinjskog radija. Moje ime je Mario, sljedećih 30 minuta, možda malo i više ako bude vaših pitanja, a sigurno će ih biti. Razgovaramo u nastavku s našim današnjim novim gostom, Tugomir Majdak, državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i slušateljima Petrinjskog radija. Hvala vam evo na odazivu. Prvi puta ste evo kod nas na radiju, ali tako? Da, prvi puta. No. I u kontejneru? Pa ne prvi put u kontejneru uopće, ali vašem da. Dobro, vi jeste tu u ministarstvu radili, jel tako, u kontejneru isto u Petrinju? Tako, ministarstvo ima ovdje svoj kontejner. Tako da ništa novo za vas? Ništa novo, na ove radne uvjete smo navikli. Puno je tema. Pa ajmo nekako krenuti od ovih najaktualnijih, trenutne situacije u Ukrajini, ako ste za. Kako će se ta cijela situacija u Ukrajini reflektirati na našu poljoprivredu? Vlada Republike Hrvatske, ali i Ministarstvo poljoprivrede prati situaciju, poglavito u dijelu dakle poljoprivredne proizvodnje u Ukrajini. Znamo da je Ukrajina jedan od vodećih proizvođača žitarica na svijetu i da je trenutno blokiran izvoz žitarica iz Ukrajine, što će se odraziti definitivno na globalne tržište, na cijene, dakle na globalnom tržištu žitarica. Hrvatska je s druge strane također samodostatna izrazito u proizvodnji žitarica i uljarica. Tako da i prije ove krize rata u Ukrajini je bilo povećanje cijena izazvano inflacijom i cijenom energenata prisutno. Ono se nastavlja kroz ovaj efekat i dakle naši poljoprivrednici mogu očekivati stabilne visoke cijene koje su obilježile i prošlu godinu vezano za žetvu 2022. Ali vjerojatno i do kraja godine će ove cijene biti stabilne i na neki način u porastu. S druge strane, dakako inflacija ima i drugi učinak, onaj negativan učinak na cijene inputa u poljoprivrednoj proizvodnji. U porastu su cijene mineralnih gnojiva, cijene goriva, cijene ostalih inputa u poljoprivrednoj proizvodnji i tu Ministarstvo poljoprivrede intervenira svojim intervencijskim mjerama. Krajem prošle godine intervenirali smo sa 171 milijun kuna za stočarsku proizvodnju, oni su tada bili najugroženiji. A evo sada Ministarstvo poljoprivrede, dakle programom vezano za potpore poljoprivrednicima, vezano prije svega za proljetnu sjetvu, intervenira sa dodatnih 200 milijuna kuna kako bi dakle poljoprivrednici imali održivu poljoprivrednu proizvodnju i što sigurniju proljetnu sjetvu. Dakako da nismo mogli obuhvatiti sve poljoprivredne proizvođače, išli smo na onu najugroženiju skupinu prvih 20 hektara od 1 do 20 hektara i u dvije razine, znači do 10 hektara 450 kuna, od 10 do 20 hektara dodatnih 250 kuna će poljoprivrednici realizirati putem ovog programa koji će uskoro krenuti dakle u odobravanje na razini vlade i u realizaciju putem agencije za plaćanje. Dakako da vjerojatno ćemo tražiti od poljoprivrednika i dokaze o zadržavanju svoje proizvodnje. Jedinstveni zahtjev za potporu prošlogodišnje će biti osnova, ali u ovoj godini će oni morati zadržati proizvodnju na razini koji su prijavili prošle godine. Dakle, ovo je jedna mjera koja će u jednom dijelu definitivno nadoknaditi izgubljeno kroz povećanje troškova proizvodnje, ali evo i Sisačko-moslavačku županiju smo označili kao jednu koja ima izrazito negativan prije svega demografski pad stanovništva, ali koji unatrag 20 godina također sa sobom bilježi i pad broja OPG-a i poljoprivredne proizvodnje. Ova je županija druga po redu po osnovnom resursu, poljoprivrednom zemljištu iza Osječko-baranjske, ali se on koristi na razini tek jednu trećinu od onoga što županija ima. Dakle, ove resurse nedovoljno koristi. Ministarstvo je osmislilo jednu mjeru demografskog i razvojnog karaktera. Dakle, isto posvećen prije svega održivoj proljetnoj sjetvi i poljoprivrednici će također ostvariti potporu u dvije rate kao i vezano za program od 200 milijuna kuna. Pripremamo jedan program od 10 milijuna kuna koji će biti usmjeren prema poljoprivrednicima sa područja Sisačko-moslavačke županije. Vratio bi se još malo na Ukrajinu. Što najviše od poljoprivrednih proizvoda uvozimo iz te zemlje?
Pa uvozimo, dakle, onaj segment u dijelu žitarica koji naša industrija, dakle, ne proizvodi, odnosno proizvodnja ne proizvodi u Hrvatskoj. Dakle, taj segment i nije toliko značajan uvoz iz Ukrajine. Robna razmjena je u tom dijelu povećana u našem izvozu. Dakle, unatrag 2 godine imamo veliko povećanje u izvozu prema Ukrajini i tu će neki od naših proizvođača i naša prehrambena industrija imati određene gubitke. Evo, hoće li vlada nešto poduzeti i resorno ministarstvo da ti gubici ne budu toliko značajni zbog cijele situacije? Mi smo i osigurali, dakle, putem diplomatskih određenih kanala i angažmana, putem konzulata Ukrajine u Republici Hrvatskoj, za dobar njih i plasman ovih proizvoda. Dakako da ćemo tražiti rješenja kako bi i dalje nastavila se trgovina prema Ukrajini, jer evo, danas smo imali sastanak sa našim proizvođačima u ratarskom dijelu, ratarskom sektoru, i neki od njih se bave i drugim vrstama proizvodnje. Jedan od njih je rekao da u izvozu prema Ukrajini njegovog povrća nema još zastoja. Dakle, tu još nema nekih velikih poteškoća. Hrvatska vlada i ministarstvo će pratiti situaciju i eventualno intervenirati kako bi osigurali plasman, ukoliko je to moguće. Dakle, u ratnim uvjetima ne možete utjecati na te kanale prodaje kao što je to u mirnodomskom razdoblju. A također će naš angažman ići u dijelu da pojačano, znači, osiguramo i dodatna tržišta za naše proizvođače vezano za njihove viškove proizvode. Spomenuli jeste, dakle, rast cijena energenata od 1. travnja. Predsjednik vlade Republike Hrvatske predstavio neke mjere koje bi trebale, dakle, biti usvojene uskoro na sjednici vlade. Spomenuli jeste neke od poticaja koje resorno ministarstvo sada planira za pomoć poljoprivrednicima. Koliko će sve to njima, odnosno svi ti poticaji njima olakšati proizvodnju za ovu godinu i hoće li unatoč pomoći vlade možda biti u nekakvom gubitku? Troškovi su povećani, dakako da onda to utječe i na ukupan prihod i dohodak, odnosno određeni prinos će biti dakako smanjen ukoliko će se poljoprivrednici sa manjim sredstvima, ukoliko će oni s manjim sredstvima realizirati proljetnu sjetvu, odnosno prije svega prihranu, jer mineralna gnojiva su najviše porasla i rast će, kako su naše prognoze i analize. Dakle, u tom dijelu ministarstvo kroz ove programe i mjere intervenira, ali isto tako i kroz smanjenu stopu određene porezne stope intervenira po pitanju lakše nabavke repromaterijala i smanjenih troškova proizvodnje. Da li će to biti dostatno da proizvođači, dakle, poljoprivrednici zadrže proizvodnju i ono što smo mi planirali da i povećaju, ne možemo predvidjeti, ali sve naše mjere će biti usmjereno prema zadržavanju aktualne proizvodnje, koja je, evo, na primjer, pitanju jesenske sjetve povećana za 2,8%. Dakle, jesenska sjetva u Hrvatskoj u odnosu na 2020. do 2021. bilježi rast od 2,8%, što su pozitivni pomaci. Bez obzira na inflaciju, bez obzira na ove trendove, imamo cilj ovo zadržati. Vjerojatno će određeni prinosi biti manji na nekim površinama, kod nekih poljoprivrednih gospodarstava, ali tendencija nam je i plan zadržati poljoprivredne površine u ovom obujmu koje su bile i protekle godine. Spomenuli jeste jedan od, zasigurno nije to problem samo na području naše županije, nego i na području cijele Hrvatske, ta neiskorištenost poljoprivrednih površina. U našoj županiji imam nekako osjećaj da je stvarno jako puno tih površina koje se mogu iskoristiti za poljoprivredu i na taj način zapravo potpomoći naše gospodarstvo kroz poljoprivredu. Spomenuli jeste dio nekih mjera koje ministarstvo čini po tom pitanju. Što možemo dodatno učiniti da površine koje su neiskorištene da iskoristimo, dakle, za poljoprivredu? Pa evo, aktualni zakon o poljoprivrednom zemljištu, sve jedinice lokalne samouprave moraju donijeti svoje programe raspolaganja. Dakle, već sada na razini 370 suglasnosti koje je ministarstvo izdalo za jedinice lokalne samouprave do sada, vidimo da je obujam poljoprivrednih površina povećan u odnosu na što je to bilo. Dakle, samom aktivacijom dodatnih poljoprivrednih površina,
ali kroz natječaj očekujemo da one budu i u funkciji. Sami programi raspolaganja definiraju obujam, ali proizvođači nakon provedenih natječaja tek onda dolaze u posjed, u raspolaganje ovih poljoprivrednih površina u državnom vlasništvu prije svega. I tu očekujemo određen povećan obujam. S druge strane, imamo problema sa privatnim poljoprivrednim zemljištem. Dakle, to je jedan resurs koji u posljednjih 20 godina bilježi u funkciji poljoprivredne proizvodnje značajan pad zbog prije svega demografske slike i ove, ali i određenih drugih županija i zbog znači, smanjenog bavljenja poljoprivrednom proizvodnjom. A s druge strane i zbog imovinsko-pravnih odnosa vezano za dakle, iznajmljivanje tih površina putem dakle, ugovora prema onima poljoprivrednicima koji imaju kapacitete i mogućnosti mehanizaciju obraditi te poljoprivredne površine. Dakle, novi zakon, odnosno izmjene i dopune zakona o poljoprivrednom zemljištu definiraju nove kriterije bodovanja za poljoprivrednike vezano za državno poljoprivredno zemljište, ali isto tako i jedinicama lokalne samouprave pružaju mogućnost dakle, kontrole privatnog poljoprivrednog zemljišta koje nije u funkciji. To je na razini jedinica lokalne samouprave. Također, ukoliko se ne realiziraju programi raspolaganja putem natječaja u određenom roku, ministarstvo će preuzeti raspolaganje i ubrzati time proceduru dodjele poljoprivrednog zemljišta u državnom vlasništvu poljoprivrednicima. 201-518, broj telefona Trenice Petrinjskog radija. Ako imate pitanje za našeg današnjeg gosta Tugomira Majdeka, državnog tajnika u Ministarstvu poljoprivrede, slobodno zovite 201-518. Pitanje možete postavljati putem WhatsAppa Petrinjskog radija na 099-218-1264, a isto tako Trenicu možete naravno u ovim trenucima pratiti putem Facebook stranice Petrinjskog radija, a naravno dolje možete ispod videa postavljati pitanja u komentarima, pa ćemo ih naravno postaviti našom današnjem gostu. 14 mjeseci je prošlo od razornog potresa u Petrinji. Idemo možda ovako za početak u kratkim crtama možda podsjetiti naše slušatelje što je sve Ministarstvo poljoprivrede učinilo ovih 14 mjeseci za pomoć našem području. Dakle, velika šteta je zabilježena na poljoprivrednim objektima. Znali se iznos ukupan? Ukupan iznos znači još nije evidentiran jer u tom dijelu mi smo registrirali sve poljoprivredne objekte taksativno, a s druge strane nakon verificiranja zapisnika o šteti oni su mogli prijaviti dakle, ovu štetu i naknadu za isto putem programa ruralnog razvoja, znači kroz EU sredstva. U ovom trenutku imamo na razini Sisačko-moslavačke županije 380 verificiranih zapisnika o šteti, dakle na poljoprivrednim objektima, na stoci, na mehanizaciji i poljoprivrednim površinama i u ovom trenutku imamo 171 prijavljen projekt, znači obnove poljoprivrednog potencijala u prva dva natječaja. U tijeku je novi natječaj za ovaj tip operacije 521 kroz koji poljoprivrednici mogu obnavljati dakle, sve ono što sam upravo naveo vezano za oštećenja ili uginuća stoke. Vezano za aktualni natječaj koji traje do 28. ožujka, za njega smo osigurali 100 milijuna kuna, za prethodno dva po 120 milijuna kuna. Sredstva su dostatna u ovom trenutku za sve one verificirane zapisnike koje imamo o šteti, a u ovom trenutku imamo 20 prijava što podneseni, što u fazi prijave na razini ovog natječaja. Očekujemo i apeliramo poljoprivrednike, sve oni koji imaju verificirane zapisnike, da se prijave putem dakle, Agencije za plaćanje za naknadu ove štete. Šteta se nadoknađuje u 100% iznosu temeljem troškovnika, odnosno opravdanih troškova. Vezano za štetu, sama procedura odobravanja traje nekoliko mjeseci, ali nakon podnošenja samog zahtjeva već može svaki korisnik krenuti u realizaciju dakle, svog projekta. Zna li se iznos? Govorimo znači o broju verificiranih zapisnika, znamo li iznos? Pa u ovom trenutku, dakle, mi nismo procjenjivali štetu ukupnu na poljoprivrednim... Dobro, kažete, dakle, gotovo 400 verificiranih, ali tako, zapisnika? Tako je, imamo u prvom natječaju, dakle, 10 milijuna eura štete prijavljene i očekujemo da... Ali gledajte, svaka šteta je
prijavljena na onu razinu troškova koju u tom trenutku smatra podnositelj da je taj trošak. U konačnici agencija odobrava konačan iznos, pa smo imali kod određenih troškova, odnosno projekata, i umanjenja. Dakle, sve mora biti podložno referentnim cijenama. Mi postupamo na neki način drugačije i autonomno u odnosu na druge fondove i to umanjenje znači mora biti od strane agencije prije svega administrativnom kontrolom i kontrolom na terenu utvrđeno. Uskladili smo i povećanja cijena koje su se dogodile u međuvremenu, dakle od onog inicijalnog znači procjene neke štete vezano za samo prve procjene do prvih troškovnika, od onda do sada porasle su i cijene građevinskog materijala, porasle su cijene usluga, dakle i uklanjanje objekta koji u prvim natječajima, prva dva natječaja u početku nije bilo prihvatljiv trošak, mi smo to uskladili jer naravno to je isto cijena koja je u međuvremenu rasla i to drastično i omogućili smo poljoprivrednicima i taj trošak koji nije bio inicijalno predviđen. Zato ne možemo govoriti o ukupnom obujmu štete. Teško je procjenjivati ako kažemo nešto što je inicijalno definirano samim prvim pregledom, odnosno na što sada mogu procijeniti. Dakle, naši stručnjaci iz agencije za plaćanje onda će reći neko, e vidite, ne prihvaćate i ne priznajete sve one promjene koje su nastale u porastu ovih cijena troškovnika. Dakle, sve se radi u trenutku podnošenja prijave i sve se mora sukladno referentnim cijenama prijaviti agenciji. Evo, ali sredstava ima dovoljno za sve one koji su na razini ovih 380 zapisnika prijavili štetu. Ima čak i ukoliko bude i dodatni broj verifikacije zapisnika, Ministarstvo poljoprivrede ima i to EU sredstva za ovaj razin obnove poljoprivrednog potencijala. Evo, ako možete samo staviti slušalice kako bi čuli pitanje. Neko je odustao. 201-518, dakle broj telefona, ako želite postaviti pitanje našem današnjem gostu, Tugomiru Majdaku, državnom tajniku Ministarstva poljoprivrede, ponovit ću, 201-518. Osim ovog natječaja kojeg ste spomenuli da je otvoren do 28. ožujka, što će još Ministarstvo poljoprivrede učiniti za naše područje, kako bi potresom pogođeno područje, kako bi i dalje mogli prevladati ovu situaciju koja je i dalje prisutna na našem terenu. Do sada u ovih 14 mjeseci zapravo kroz stalna priopćenja ministarstva zapravo mogli smo zaključiti da ste dosta fleksibilni i prilagodljivi, izlazite u susret poljoprivrednicima, hoće li tako biti u sljedećem danu pred nama? Možda je red da je podsjetim što smo do sada odradili, dakle od prvih dana nakon potresa kad smo urgentno isplatili, dakle, potporu, državnu potporu unaprijed, znači za područje, potresom stradalo područje prema poljoprivrednicima do onih mjera potpore prema drvoprerađivačkoj industriji, dakle i onaj segment resora Ministarstva poljoprivrede, i od prvog dana, znači prvih dana smo definirali dvije lokacije skladišta stočne hrane ovdje u Petrinji i u Glini, kroz koje smo 3100 tona stočne hrane distribuirali prema poljoprivrednicima za njihovu stoku. U međuvremenu smo vodili brigu i o izmještaju stoke ukoliko su objekti bili neadekvatni za sam uzgoj stoke, ali nakon adaptacije tih objekta vodili smo računa i to je išlo u našoj organizaciji koordinaciji, vraćali smo dakle i stoku u našem trošku stožera i Ministarstva poljoprivrede natrag na poljoprivredna gospodarstva. Također smo organizirali otkup viškova stoke, prije svega i viškove poljoprivrednih proizvoda po dakle adekvatnim tržišnim cijenama i uz dakle uvjet dakle plaćanja od strane subjekata u poslovanju s hranom koji su trebali biti u roku. Dodatno, evo, radimo na akcijskom planu za Sisačko-moslavačku županiju vezano za potres. Akcijski plan će obuhvatiti niz mjera iz programa ruralnog razvoja koji će biti usmjeren dakle u investicijski ciklus prema poljoprivrednicima koji su na području dakle ove županije koje je potresom stradala. Dakle, možete očekivati sektorske natječaje usmjerene prema dakle poljoprivrednicima, mladim poljoprivrednicima, malim poljoprivrednicima, poljoprivrednicima u pojedinim sektora koji će biti predviđeni i alokacijom definirani za ovo područje. Dodatno, evo, nedavno smo također imali ovdje radni sastanak u Petrinji, izdvojili smo 150.000 kuna u okviru ovog akcijskog plana za zaštitu
izvornosti, odnosno evropske... O tome ćemo nešto malo kasnije. Dobro, da, evo, i o tom segmentu brinemo. Dakle, to je sve u sklopu akcijskog plana. Dakle, udružujemo poljoprivrednike. Evo, na području Gline smo utjecali da se motivirali smo poljoprivrednike da se udruže u zadrugu svinjogojsku, a koordinirali smo također i distribuciju i donaciju pet slavonskih županija nazimica, dakle, u svinjogojskom sektoru, i izgradili smo, koordinirali smo izgradnju putem donacije jedan reprocentar potpuno novi, prvu gospodarsku zgradu nakon potresa koja je izgrađena u Novoselu Glinsku. Bezbroj aktivnosti smo proveli i drugih tipova donacija koje su utjecale, dakle, da održimo prije svega poljoprivrednike u ruralnom prostoru, da održimo njihove obitelji koliko je to moguće, bez obzira što nismo mogli utjecati, nije naš resor posvećen izgradnji, dakle, kuća i obnovi kuća, ali u ovom segmentu poljoprivrede, dakle, prije svega naša zadaća je bila zadržati stočni fond na razinama koji je bio prije potresa, i u tome smo uspjeli. Dakle, ukoliko gledate brojke godinu dana nakon potresa, one prije, stočni fond ne samo što je zadržan, osim u govedarstvu, sve brojke su se povećale, dakle, čak i broj farmi, dakle, registrirani farmi za uzgoj stoke se povećao, dakle, u razdoblju nakon 12 mjeseci u odnosu na ono što je bilo prije potresa. Idemo vidjeti je li neko bio dovoljno strpljiv. Je, evo, ako možete staviti slušalice. Halo, dobar dan, izvolite, slušamo vaše pitanje. Halo, dobar dan. Izvolite. Pozdrav svim petrinjskim slušateljima. Imam pitanje za gospodina Tugomira. Pitanje se radi u vezi mjere 2.5.2.1 za obnovu poljoprivrednih gospodarstva. Znači, korisnici u Petrinji, neki koji su prošli na tim natječajima, su odustali zbog toga jer ne mogu dobiti predujam, već moraju sami sve isfinancirati, tek onda im se refundiraju sredstva. Pa sad to se radi o malim OPG-ima do 500.000 kuna sredstava. Ljudi nemaju toliko novaca da bi obnovili štale, kupili neke nove strojeve i to. I danas, evo, kako kažem, odustalo su dvojica. Ako ne znam zbog čega se ne daje predujam od 50% ili možda 100%, da li će biti u idućim natječajima predujam, jer tako nećemo obnoviti ovoga mala gospodarstva po Banovini. Evo, hvala lijepo, Daniel Jagić. Hvala lijepa, Daniele, na pozivu, volim ovakva konkretna pitanja. Izvolite. Može. Dakle, evo, hvala gospodinu Danielu na ovom upitu za, dakle, informaciju i onim poljoprivrednicima koji su se javili putem prva dva natječaja koje su dobili odluku odobravanja, odnosno ugovor. Predujem je moguć i u prva dva natječaja. Vjerojatno se radi o realizaciji kreditnih sredstava, dakle, putem HABOR-a, i tu smo aktivirali, dakle, mogućnost iznalaženja sredstava za one koji su potresom stradali, njihovi objekti, odnosno oprema, i moguće je realizirati, dakle, ova jamstva i određeni iznos kako bi se isfinancirao projekt u konačnici. Pojednostavili smo u ovom dijelu proceduru i to će biti aktivno i za treći natječaj. Sugeriram poljoprivrednicima da se jave savjetodavnoj službi prije svega za sve informacije, a i nama u ministarstvu, kako bi im olakšali put do ovih sredstava. Predujem će se isplaćivati, dakle, ali dodatni dio do onih 100%, dakle, rješavamo na način aktivacije zajma i garancije putem HABOR, odnosno sredstava putem Hrvatske banke za obnovu i razvitak. Ovako, pretpostavljam da jeste povukli crtu u Ministarstvu poljoprivrede. Od trenutka potresa do danas, koliko je financijskih sredstava uloženo? Stvarno je teško zbrojiti. Evo, kad svaki dan skoro, ne samo na ovom području, nego području resora Ministarstva poljoprivrede, osmišljavamo nove mjere. Dakle, ne možete izdvojiti sad iz ovog, na primjer, programa potpore stočarima koji vrijedan 170 milijuna, koliko smo dali i na ovom području. Dakle, ako smo
ako smo dakle unaprijed krenuli sa isplatom 35 milijuna kuna za poljoprivrednike u drugoj rati, to je samo jedan mali segment njihove već potpore koji bi oni dobili možda 2-3 mjeseca kasnije. U onom dijelu što smo izdvojili putem koordinacije putem slavonskih županija, to je bila koordinacija i to su bila sredstva koja su posvećena i sa razine, usmjerena sa razine jedinica regionalne samouprave. Dakako da evo ovih 3100 tona stočne hrane je išao iz robnih rezervi, tu moramo izdvojiti ta sredstva koje su u ingerenciji Ministarstva gospodarstva. Mi smo izdvojili dakle za 651 tonu preko 1,5 milijuna kuna u tom trenutku. Dodatno smo intervenirali sa određenim... Znači puno. Puno, ne mogu sad nabrajati, a znate, resori se u nekim dijelove su se preklapali i naravno da je ukupna sinergija će se podvući crta vjerojatno za... par godina, jer potresi još uvijek traju. Znači, da, još uvijek je potrebna pomoć u ovom području. Mi smo sa donacijom stočne hrane zaustavili smo istu u rujnu prošle godine. Potresi su trajali. Kad smo ocijenili da je evo već poljoprivrednicima omogućeno da realiziraju proljetnu sjetvu i da polako pripremaju jesensku žetvu, u tom trenutku više nije bilo logično da im usmjeravamo stočnu hranu. Ali to ne znači da kroz ove druge mjere nećemo i dalje pomagati kroz akcijski plan, putem programa ruralnog razvoja, putem svih onih mjera koji možemo definirati, evo i ovaj program demografske mjere usmjerene baš razvoju poljoprivrede je također značajan u iznosu 10 milijuna kuna koji će biti usmjeren dakle do dva navrata u dvije rate, prvi u samom tijeku proljetne sjetve, drugi nakon podnošenja jedinstvenog zahtjeva, i to je jedan segment. Dakako da je ovaj 200 milijuna kuna program potpora će obuhvatiti jedan veliki dio poljoprivrednika sa područja ove županije. Podvući ćemo crtu i dostavit ćemo izvješća, bit će ona transparentna koliko se uložilo ukupno na području dakle ove županije, ali i susjednih koje su bile obuhvaćene nažalost potresom. Idemo vidjeti je li slušatelj bio dovoljno strpljiv. Dobar dan, izvolite, slušamo vaše pitanje. Halo, halo. Halo, halo. Neko je odustao. Prije samog kraja... Evo, prošli tjedan je usvojena strategija, jel tako, poljoprivreda u Hrvatskom saboru. Što konkretno ta strategija, koja vrijedi do 2030. znači za naše lokalno područje, područje Petrinje i naše županije? Ako gledamo čisto lokalno, omogućava, dakle, a s pozicije nacionalne strategije, omogućava dakle osnaživanje prije svega malih poljoprivrednih gospodarstava, jer njih smo ocijenili kao vitalni segment hrvatske poljoprivrede. Oni su i strateški oblik, organizacijski, dakle obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Kroz naše buduće mjere strategija definira okvir, a strateški plan ZPP-a, zajedničke poljoprivredne politike, će definirati mjere. Dakle, kroz akcijski plan koji sam spomenuo također ćemo dodatno intervenirati, ali ova strategija omogućuje također i sinergiju i prehrambene industrije sa ovim segmentom, dakle, primarne poljoprivredne proizvodnje. I evo, uspjeli smo sa razine vlade realizirati, odnosno u fazi je pripreme projekta jedna strana investicija na ovom području. Dakle, radi se o peradarskoj proizvodnji jednog stranog investitora. Evo, slučaj je htio da to bude baš ukrajinski investitor na ovom području, koja je već u fazi, dakle, od strane županije izmjene prostornog plana i usmjeravanja, odnosno prenamjene poljoprivrednog i šumskog zemljišta u funkciji građevinskog zemljišta za izgradnju objekata koje će biti u funkciji poljoprivredne, odnosno peradarske proizvodnje. Ne radi se samo o farmama, već se radi i o bioplinskom postrojenju, o tvornici stočne hrane, o klaonici, odnosno valionici, dakle zaokružen ciklus koji će području Petrinje, Lekenika i Topuskom omogućiti dakle novu gradnju, novi zamah, ne samo u gospodarskom smislu, nego i u smislu demografskom, dakle oživljavanja ovog kraja i zapošljavanja preko 2500 dakle radnika u funkciji ovog projekta. Dodatno, to generira preko 40.000 hektara poljoprivrednog zemljišta,
proizvodnja kukuruza i suncokreta, kako na ovoj županiji, ali s obzirom na ovaj veliku potrebu površina, vjerojatno i susjednih županija, kooperacija, dakle i aktivacija poljoprivredne proizvodnje u funkciji ovog jednog velikog projekta. Realizaciju same strategije ćemo biti ćemo uspješni u istoj ako uspijemo ostvariti sinergiju, dakle, razvoja primarne proizvodnje na malim OPG-ima i ovog velikog segmenta, dakle, velikih poduzeća i prehrambene industrije. Upravo to ovaj projekt će omogućiti, dakle, i ako uspijemo kao država, kao ministarstvo privući takve investicije na području Republike Hrvatske, onda neće biti i nedostižan cilj 30 milijuna kuna outputa u poljoprivrednoj proizvodnji, 30 milijardi kuna do 2030. godine. Sad smo na razini, dakle, oko 20 milijuna. Dakle, to je onaj strateški cilj koji se kroz strategiju postavio pred hrvatsku vladu, pred ovaj resor. I evo, to mogu ocijeniti, dakle, da su nam i mala poljoprivredna gospodarstva s jedne strane potrebna, nužna u očuvanju ruralnog prostora, u aktivaciji poljoprivrednih površina i u onom živom smislu što oni znače, ta obiteljska poljoprivredna gospodarstva i za državu i za sam ruralni prostor, a da je ona nadogradnja izuzetno potrebna kroz veće subjekte i kroz ukupnu prehrambenu industriju. Evo, na vašem području jedan od najstarijih prehrambene industrije, Gavrilović, i u tom dijelu želimo očuvati i osnažiti i takve primjere, dakle, kroz ovu strategiju. Vratio bih se još na ovu ukrajinsku investiciju. Mnogi će pitati kada to starta, odnosno kada će početi prva proizvodnja, kada će doći do prvih zapošljavanja, jer su svi malo nervozni. Pa znamo, ali evo, imamo sreću da i postoji i strana investicija na ovom području, uopće u Hrvatskoj. Dakle, po posljednjim informacijama na zadnjoj skupštini županije Sisačko-moslavačke 28. prosinca, dakle, ovaj projekt je predstavljen, kreće se s izmjenom prostornog plana koji će biti zaključno sa svibnjom definiran i onda će se moći uputiti prema Ministarstvu gospodarstva zahtjev za proglašavanje ovog projekta kao strateškog važnog za Republiku Hrvatsku. Očekujemo, dakle, da u sljedeće dvije godine krene i gradnja nakon sveg ovog projektnog ciklusa koji se mora prije toga, dakle, realizirati. Evo, još jedan je projekt već dobio ocjenu strateškog, to je bio rafinerija u Sisku. Dakle, putem sličnim ide i ovaj projekt i, kažem, u sljedeće dvije godine očekujemo prve gradnje i prve proizvodnje u sklopu i ovog projekta. Vidjet ćemo se za dve godine. Nadam se, da. Slušatelj Daniel postavio pitanje putem WhatsAppa. Kaže sljedeće. Pitanje vezano uz mjeru 521. Korisnici ne mogu dobiti predujam za provedbu projekta od agencije jer je postavljen uvjet dostave bankarske garancije. Bankarska garancija je instrument koji je skup i koji mogu dobiti velike tvrtke. U praksi mali OPG-ovi ne mogu dobiti bankarsku garanciju niti kod banke, niti kod HABOR-a. Može li se sljedećim natječajem regulirati da korisnici dobiju predujam barem 50, ako ne i 100%, inače će selo ostati neobnovljeno, kaže Daniel. Poznato mi je ovaj problem bankarske garancije, ali kažem, za sve upite i prevladavanje ovih problema, najbolje da se direktno obrati svaki poljoprivrednik savjetodavnoj službi i u komunikaciji sa nama u ministarstvu da riješimo, dakle, sve one probleme koje imamo. Dakle, naša je misija da svi oni koji prijave projekte uz, dakle, kompletnu dokumentaciju da realiziraju svoje projekte, bilo da se radi o 5000 kuna projekta ili milijunskim iznosima koji neki poljoprivrednici nažalost imaju vezano za štetu od potresa. I cukar kom solest, meni najdraže kobasce kada su u pitanju, što se vidi u mom fizičkom izgledu. Dakle, evo, prije nekoliko dana održali ste sastanak u gradskoj upravi, radi se na, jel tako, zaštiti kako banske kobasice, banijske kobasice, kako god, i sisačke češnjovke, jel tako? A između ostaloga u proceduri je i zaštita našeg najslađeg meda, jel tako, banskog meda. Banskog meda, tako. To su zapravo tri proizvoda onda s našeg područja koje bi bila zaštićena, jel tako? Koje je sad to fazi? Vjerujemo da će se realizirati ova zaštita. Mi smo motivirani
vezano za tradiciju koja je na ovom području. Dakle, u Ministarstvu poljoprivrede krenuli s inicijativom, ne čekajući poljoprivrednike, iako je to dakle pristup od ozdo prema gore i on ga on tako treba biti realiziran u konačnici. Mi smo krenuli kroz akcijski plan sa razine znači vlasti, ministarstva, poljoprivrednicima objasniti što znači za njih zaštita. Ove dvije kobasice su tradicijom vezane za ovaj kraj. Dakle, oni će morati u idućem razdoblju od 2 do 3 godine, imam iskustva jer sam bio pročelnik u Virovitičko-podravskoj županiji, inicijator zaštite slavonskog meda koji je u 3 godine dobio EU zaštitu izvornosti. Dakle, to je razdoblje u kojem moraju pokrenuti zahtjev prema Ministarstvu poljoprivrede, izraditi specifikaciju, znači određenu recepturu i prepoznati sve one osobitosti kroz hranidbu, kroz sam sastav tih kobasica, sve ono što te kobasice razlikuju od nekih drugih. Na razini ne samo Hrvatske, nego i na razini Evropske unije. Dakako da nije lagan zadatak, ministarstvo će mi u tome pomoći, ali evo, banijska, odnosno banska kobasica nije do sada imalo inicijativu zaštite. Sisačka češnjovka je 2008. bila pred prepoznavanjem u tada okvirima zaštite marketinške oznake koje je ministarstvo promoviralo. Nakon što smo postali članica, onda smo mogli zaštićivati ove proizvode EU oznakama. Dakle, postoje određeni zapisi u tom dijelu i receptura koji su proizvođači sisačke češnjovke dakle, tada definirali. Dakle, oni imaju u odnosu na bansko, odnosno banijsko kobasicu određenu prednost, ali to ništa ne znači. Dakle, slijedi put formiranja udruge ili zadruge koja će podnijeti zahtjev Ministarstvu poljoprivrede i na nama je da odobrimo taj zahtjev u konačnici i proslijedimo ga Europskoj komisiji. Postojeće je vrijeme prigovora u odnosu na sve zemlje koje mogu izraziti da li zbog naziva, zbog sastava neke svoje prigovore koje mora također proći ova zaštita i nakon toga će dobiti oznaku koja ima 1000 proizvoda na razini Europske unije. Mi smo do sada zaštitili 32 proizvoda. Među prvih 10 smo zemalja članica iako smo najmlađa članica. Dakako da je ova naša diversificiranost i osebujnost u ovim poljoprivrednim proizvodama prepoznata i poljoprivrednici sve više zaštićuju svoje proizvode, a to jamči bolju poziciju na tržištu, ali i veću cijenu. Evo, surađivat ćemo, nadam se, u budućem razdoblju sve službe ministarstva kako bi ova zaštita bila što uspješnija i brža. Dakako, evo, moram istaknuti da sam dijete Posavine, odavdje sam i da je uvijek češnjovka bila nešto što me vezalo od djetinjstva pa i sada. A da sam nakon Domovinskog rata upoznao i sve znači, kvalitete banijske kobasice i želja mi je da se oba proizvoda u što kraćem roku zaštite. I nama isto. Hvala vam na gostovanju i za sam kraj, možda jedno mjesto na koje su sažute sve te informacije o natječajima, ali postoji neka stranica. Postoji. Jer slušajući sad samo vas u brojnim tim natječajima, pogubio sam se već na 522, kamoli tek nešto drugo. 521. 521, eto. Da, postoji evo, indikativni plan natječaja za ovu godinu. Dakako da smo vodili se računa da što više natječaja završimo do prve polovice ove godine, jer slijedi akreditacija agencije za novi strateški plan koji će nam odobriti komisija do sredine ove godine po novim procedurama. Biće puno natječaja, već ih je u prvih mjesec dana puno i objavljeno, evo već se neki naši poljoprivrednici sa ovog područja pripremaju za iste, mljekari znači za izgradnju novih farmi, odnosno svinjogojci za izgradnju ili adaptaciju postojećih, što raduje, znači sve nas raduje kada se ne oslanjaju samo na mjeru obnove, izazvanu potresom, već i na one razvojne mjere koje omogućavaju daleko veća sredstva. Indikativni plan natječaja je na stranicama Ministarstva poljoprivrede, a još jednom evo, pozivam poljoprivrednike koji imaju problema financijske narave prilikom realizacije svojih projekata, ali i druge naravi, dakle problematika vezana za imovinsko-pravne odnose i sve ostalo, da se jave savjetodavnoj službi koja je evo ovdje u kontejneru pored gradske uprave, privremene gradske uprave, ali i uredu za obnovu ovdje u Petrinji, da se jave
savjetodavcima koji će im dati iz prve ruke savjete i koji će usmjeravati kako bi u što kraćem roku realizirali, dakle, svoje projekte i obnovili ili izgradili nove objekte u funkciji poljoprivrede. Hvala na gostovanju u Trenici Petrinjskog radija. Hvala vam na pozivu. Bio ovo Tugomir Majdak, državni tajnik Ministarstva poljoprivrede. Ostanite i dalje uz Petrinjski radio. Nova Trenica ponovno za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. Tko? Što? Kako? Kada? Zašto? Teme i dileme. Saznajte odgovore na vruća pitanja. Trenica.